pljački poput vjetra, letjela je Petra sa zubićem koji se klimao dok nije ispao. A dolje u zelenoj travi zubić su pronašli mravi, pa su ga Petri vratili i pjesmicu pjevali. Zubima treba znati, treba ih čistiti, prati, pa će nam liječnik trajni pravi zubi će biti zdravi. Kad došlo je vrijeme za krevet, između 8 i 9, Petra je zubić spremila ispod jastuka. I tek što je sklopila oči, po zubić se sjetila doći. Zubić vila malena i malo zaplesala. U kući Zulučka je popila čaj, po stolu se malo provuzla taj. Na lopti je skakutala, u romaru se skoro izgubila. Pala je preko gumice i prošla bojice. A pospremila sve je na kraju, kako već vile to znaju. Uzela zubić, stavila novčić i pisamce još. A Petri je